dalje svići u svom govoru ću govoriti da ne smemo dopustiti da nas uvjere da su moji prijatelji drugog entiteta moji neprijatelji. Sigurno svi vi ovdje mislite da mi, sada finalisti, već trebamo imati u svojoj glavi nekakve rečenice, misli, riječi koje ćemo iznijeti ovdje. Međutim, i ja sam to imala. Imala sam u svojoj glavi već smišljeno šta ću ovdje iznijeti. Ali u trenutku kad sam stala za ovu govornicu, sve je to nestalo. Ugledala sam vas. Ta slika je izbrisala iz moje glave sve te riječi, sve te rečenice i rekla da slika govori više od riječi. Da smo mi ovdje upravo jedni pobjednici. Iako smo mi možda u ovih 5 dana i gubili i pobjeđivali nekim debatama, mi smo svi ovdje heroji. Heroji koji su postali mirom, a ne ratom. Heroji koji su postali oni istinski i najjači. Ova ljubav iz vaših očiju, koji upravo iz njih vi bonus, osjetit će se i u Banja Luci, i u Sarajevu, Tuzli, Jajcu, i u cijeloj Bosni i Hercegovini, zato što nas veže nešto posebno. Nas veže ta ljubav prema jednakom. I ovi i svi oni koji su ti ove CKD porodice, koji nisu prisutni sa nama sada tu fizički, oni su tu psihički. Zato što nas vežu iste stvari, iste misli. Također, zajedno ćemo posramiti i Vlašić i Sanu. Posramit ćemo sve prirodne granice zato što ih tako nazivaju, jer one nisu granice. Oni su mostovi. Mi smo svi ovdje pružili ruku svom prijatelju i držimo je čvrsto. Napravili smo taj štit koji niko ne da da nas povijedi. Jer mi imamo samo našu državu, a država ima nas. Osvrnimo se oko sebe, pogledajmo jedni druge. I tada ćemo shvatiti da su mi ti pobjednici, mi ti heroji, mi ti dragulji koji se moramo pamtiti i osjetiti u svakom sjećanju. Također, ovdje smo dokazali da smo umjesto puške koristili zagrljaj, umjesto ružne riječi koristili mile i tople riječi, ali najvažnije, izabrali smo teži put, ali bolji put. Iako je ovom putu bilo trnja, kamenja, mi smo došli do ovog cilja i sada je, vjerujte, ljepši pogled od ozgova. Mogli smo mi izabrati onaj put koji je lakši, kao naši preci, ali taj put je natopljen krvlju, patnjom, mržnjom. Ne smijemo dopustiti da mržnja raste. Stavimo na to i recimo, mi smo heroji i mi smo stali na kraj mržnji. Jer mi smo svi ljudi, iako smo svi različiti, mi smo jednaki. I kao što je rekao Meša Selimović, možda je potrebno vratiti se na sam početak, čuti prvobitnu riječ ljubav i uvijek se voditi njome, da nam ljubav bude put, da se više nikada ne izgubimo, jer ljudi, imamo samo ovaj život i zato ga trebamo iskoristiti u miru i slozi. I zato, eselam aleikum i pomaže Bog. Hvala. Dobar dan. Pozdrav svima, moje ime je Semra Gahimanović, a tema mog današnjeg govora glasi. Ne želim dozvoliti da nas uvjere da su moji prijatelji iz drugog entiteta moji neprijatelji. Asistent na fakultetu u Banja Luci rekao je jednom prilikom da se predrasude mogu riješiti samo zajedničkim upoznavanjem i samo putovanjima. Citiram, rekao je, riječ je o predrasudama koje su stečene. Riječ je o ljudima koji nisu ni bili gosti u drugom entitetu. Riječ je o ljudima koji nisu uopšte ni bili na studentskim razmjenama, koji nisu uopšte ni vidjeli porodice druge nacionalnosti kako zajedno ručaju. Znate li šta je to? Jednom riječju, to je neznanje. Ljudi koji nikada nisu bili u drugom entitetu. Ljudi koji ne znaju ni kakvi su u stvari osobe iz drugog entiteta koji misle da smo mi svi različiti. Takvi ljudi nama govore da mi ne možemo biti prijatelji. Takvi ljudi nama govore
da je pomirenje u Bosni i Hercegovine, Bosni i Hercegovini nemoguće. Svi ti ljudi, svi oni nama govore da mi ne možemo biti prijatelji samo zato što te osobe iz drugog entiteta nisu, citiram, naši. Pa kome tolika moć? Kome toliko pravo da osobe dijeli na vaše i naše? Recite mi. I sve te iste osobe, one dijele Bosnu i Hercegovinu. Govore da su Federacija Bosne i Hercegovine i Republika Srpska dvije potpuno drugačije države. A znate li šta ja imam samo reći tim ljudima? Pozivam ih da dođu ovdje. Pozivam ih na ovaj kamp. Da vide kako smo mi u ovih nekoliko dana svi postali prijatelji. Bez obzira na vjeru, bez obzira na naciju, bez obzira na to što neki dolaze iz Republike Srpske, neki iz Federacije, a neki iz distrikta Brčko. Ja u svima vama vidim prijatelje. Nadam se da i vi vidite prijatelje u meni. Mi, nas uče i govore nam da ne možemo biti prijatelji s osobama iz drugog entiteta zato što nisu iz našeg entiteta. Pa to bi bilo isto kao da nam kažu da se ne možemo družiti s osobama koje imaju plave oči samo zato što su naše smeđe, zar ne? Entitet je samo jedna riječ koja opisuje osobu. Jedna jedina riječ. Osobu ne opisuje samo jedna riječ. Osoba je cijeli jedan roman za koji kada bi imali milijone i milijone godina ipak ga ne biste stigli pročitati. Entitet, to je samo jedna riječ. I ne smijemo dozvoliti da ta jedna riječ odluči hoćemo li mi biti prijatelji ili nećemo. Dragi moji, budimo generacija koja će napraviti nešto u ovoj državi. Nešto novo, nešto što su naši preci željeli postići i pokušali su to postići ratom. Naravno nisu uspjeli. Ratom nisu mogli postići mir. Ali mi možemo prijateljstvom postići mir. I zato mi ne smijemo dozvoliti da oni nas uvjeravaju da smo mi neprijatelji. Kada evo dokaza, ponavljam još jednom, da smo mi svi prijatelji. I za kraj željela bih da kažem da smo mi svi različiti i da je ljepota upravo u našim različitostima. I da ne smijemo dozvoliti i nikada ne smijemo dozvoliti da nas uvjeri da smo mi neprijatelji. Jer mi smo prijatelji. Dobar dan, pozdravljam sve prisutne. Ja sam Saša Vrljača i tema mog današnjeg govora jasna. Ne želim dozvoliti da vas uvjere da su ljudi iz drugog entiteta, to jest prijatelji iz drugog entiteta, naši neprijatelji. Prije svega da vam saopštim da se ja sada obraćam kao dijete. Iskreno iz duše i srca. Ja želim da vam svima poručim da ja, kao dijete od 15 godina, koje može shvatiti da mi ne trebamo da mrzimo ljudi iz drugog entiteta. Trebaju da shvate svi i ljudi koji su duplo stariji od mene, trebaju da shvate da mi moramo poštovati drugi entitet. No međutim, oni to ne shvataju. Smatram da su osnovni krivci za to što se ne shvata važnost poštovanja naši dragi političari. Oni šire nacionalne korpuse u cilju da zataškaju svoje propuste u vođenju države. Oni prave ogromne propuste i smatraju da ako budu pljuvali po tuđem narodu, da će njihov narod njih više voljeti. Pa gospodo političari, dođite na naše kampove, dođite da naučite nešto od nas. Jer vi niste sposobni da vodite našu državu. Niste. Dok god ne nosite nas onako kako treba da nosite. Dok god mi ne prestanemo da slušamo od vas ružne riječi kao što su on je nas uvrijedio, oni nisu naš narod, mi smo odvojeni s pravom. Ne, mi nismo odvojeni s pravom. Mi smo dva entiteta, ali mi smo svi isti ljudi. Da, mi jesmo različiti, ali u suštini mi smo svi isti.
Ja kao dijete od 15 godina shvatam da mi trebamo da gradimo mostove. Mi trebamo da gradimo mostove u našoj duši, mostove poštovanja, mostove pomirenja. Jer bez pomirenja nema bolje države. Sa pomirenjem mi možemo da izgradimo Bosnu i Hercegovinu boljom, jačom, čvršćom. Mi svojim malim rukama možemo da od Bosne i Hercegovine napravimo državu koja se može mjeriti po veličini sa Rusijom, po jačini, po ekonomskoj, po bilo kakvoj drugoj. Jer mi, kada svi zajedno skupimo, možemo da budemo bolji od svih ostalih naroda, možemo da budemo ljepši, jer naša država jeste poljana cvijeća, koja je sve različita. I kada mi prođemo kroz tu poljanu, nas okuzme sreća, ljubav, jer mi smo svi tako šareni i svi tako lijepi, dok u drugim državama to nije tako. U drugim državama su svi isti i opet imaju najbogatstvo tog naroda, ali opet nemaju to bogatstvo kao mi, bogatstvo tih svih različitih mjesta. Htjela bih da napomenem da kada mi poštujemo drugu osobu, mi smo veći čovjek, mi smo veća osoba, a prije svega mi trebamo da sebe predstavljamo kao najveću i najbolju osobu na svijetu. Citirala bi i najveći književnika Fjodora Dostojevskog koji je rekao: time što te poštujem bez zavisnosti, time ja pokazujem svoje dostojanstvo pred tobom. Dakle, dok god mi poštujemo drugu osobu, mi radimo na tome da mir bude promovisan, mi radimo na tome da naša država bude bolja, mi radimo na tome da obezbijedimo bolju budućnost za naše pokoljenje. Mi radimo na tome da obezbijedimo svima nama bolju budućnost. I tako, kad mi obezbijedimo svima nama bolju budućnost, svi ćemo mi ljepše živjeti i svi ćemo mi živjeti u boljoj državi koja, ponavljam, može da bude veća od svih ostalih država, samo ako se mi to potrudimo. Hvala. Ja sam Rasko Zeljković i danas ću vam govoriti na temu "Ne želim da me, ne dozvolim da me uvjeren su prijatelji iz drugog identiteta moj neprijatelj." Riječ je prijateljstvo, riječ je ljubav. To su riječi koje možemo da čujemo svakog dana. Ali da li se mi ikada zapitamo šta te riječi zapravo znače? Kolika je dubina tih riječi? Šta znači imati pravog prijatelja? To je nešto što je izuzetno teško. Nije lako steći pravog prijatelja kojeg ćemo imati u toku čitavog života. To naravno nije lako. Ali u čemu se krije pravo bogatstvo ljudskih duša? Upravo u broju prijatelja. Ne u bogatstvu, ne u novcu. Sve što imamo veći broj prijateljskih kvalitetnih veza, mi smo bogati ljudi. Uspostavljanje prijateljskih veza sa ljudima iz istog naroda je naravno pravi uspjeh. Ali koliko to uspijemo da radimo sa ljudima drugih naroda, mi se još dodatno obogaćujemo, jer to je naš na kraju krajeva i cilj. Da formiramo potpunu ličnost i da se jednostavno obogatimo i na taj način. Bosna i Hercegovina jeste prava podloga za tako nešto, pošto u njoj žive narodi koji su potpunosti različiti, a opet funkcionišu svi zajedno. Upravo u toj državi treba da razvijamo i da gajimo naša prijateljstva. Nažalost, Bosna i Hercegovina je bila zemlja koja je prošla kroz ratne sukobe i u suštini nije se ni do dana najviše oporavila od posljedica ratnih sukoba. Ljudi koji tri konstitutivna naroda koji žive u BiH uopšte dalje nisu uspjela da nađe zajednički jezik. Zašto je to tako? Pa ako se osvrnemo na najbitniju riječ koju ću sada da kažem, to jeste komunikacija. Komunikacija je suština upoznavanja. To je prva stepenica i najbitnija. Ako se zadržimo samo na semantičkoj vrijednosti tih riječi, na značenju, ako kažemo historije, povijest, mi znamo po čemu se to radi, ali mi kažemo ne, to je neka druga riječ, mi to ne poznajemo. Zašto je to tako? Ako nema komunikacije, kako da stupimo dalje u bilo kakvu vrstu kontakta sa drugim osobama? Ne možemo, naravno. Sada bih se posvetio na jednog značajnih dijela naše Nobelovca Ivana Andrića, a to je Exponto. On u Exponto govori o empatiji, kaže da su bolovi, nije svaki bol isti. Znači, pravom dušom, treba prepoznati pravu dušu, empatija, ulazak u dušu drugoga. To je naredna stepenica komunikacije. I tek naći bi sposobni da spoznamo šta je zapravo prava vrijednost. Mene naročito boli kad čujem da su mladi ljudi koji žive svega 20 km jedni od drugih, ali sa suprotnih strana takozvane linije razgraničenja. Oni ne znaju skoro ništa jedni u drugima, tek ponešto. Ili eventualno neke informacije koje mogu biti netačne, zatrovane mržnje i slično. Zašto je to tako? Ko je kriv za to? Ne možemo da uperimo prst u jedan narod, jer svi smo mi krivi za tu situaciju.
svi treba da se osvijestimo i da idemo ka budućnosti, ali kako? Zajedno. Upravo, samo tako možemo. Ne možemo da pričamo o prosperitetu države, o razvoju privrede, ekonomije, ako mi ne živimo zajedno i ako se zajedno ne usaglašavamo. I mislim da je to upravo pravi put. A ko donosi budućnost ovu zemlju? Upravo mladi ljudi, odnosno većina nas ovdje. Dakle, treba da razbijemo predrasude, da uđemo u suštinu, u dušu drugih i da ih u potpunosti razumijemo. Znači, temelj Bosne i Hercegovine, njena dalje napredak u budućnosti, je upravo da bude dakle, njena unutrašnja jačina i snaga, i to je taj pravi temelj na kojem ćemo dalje moći da gradimo budućnost, ali samo na osnovu zajedničke sloge. Hvala vam. Pozdrav svima, ja sam Marija Pavlović i danas ću govoriti na temu. Ne želim dopustiti da nas uvjere da su prijatelji iz drugog entiteta naši neprijatelji. 14. prosinca 1995. u američkom gradu Daytonu u saveznoj državi Ohio odlučena je budućnost Bosne i Hercegovine. Nakon četverogodišnjeg rata država je podijeljena na dva entiteta, Federaciju Bosne i Hercegovine i Republiku Srpsku. Također postoji distrikt Brčko koji je kondominio ova dva entiteta. U sva oba entiteta jamči se ravnopravnost sva tri konstitutivna naroda. No ipak u Federaciji Bosne i Hercegovine većinski žive Bošnjaci i Hrvati, dok u Republici Srpskoj žive Srbi. Rat koji se dogodio prije 20 godina nije izbjegao nijedno područje u ovoj državi. Neki ljudi i neke političke stranke nekako grade barijeri među konstitutivnih naroda, govoreći kako nije u redu i kako više postižemo time što nismo zajedno. Reći će bolje kad smo odvojeni, možemo učiniti mnogo toga i bolje će nam biti. Većina ljudi koja je proživjela rat, ostalo je to i ostalo traga na njima. Oni će taj trag nositi do kraja svog života i uvijek će ga se sjećati i osjećati će to. No ipak to ne znači nužno da će oni mrziti. No neki ljudi pokušat će nas uvjeriti da ne smijemo ustupiti, da se držimo samo svojih i da ne stupamo nikakav oblik kontakta sa drugim ljudima načina, sa drugim ljudima druge nacionalnosti. Upitamo ih zašto. Jednostavno će slegnuti ramenima i reći će za ovog rata, neće nikada reći šta se to zapravo dogodilo u ratu. Širije mržnju i tu mržnju žele projicirati na nas koji rat nismo proživjeli. Cijenjeni kolege, na ovih 5 dana što sam imala priliku prisustvovati ovom kampu i priliku surađivati sa vama, otkrila sam se da vi imate jednaki cilj kao ja, bolju budućnost u ovoj državi i smatram vas svojim prijateljima. Prilikom posjeta Pape Franje 6. lipnja prošle godine, Papa je izjavio jednu preliku rečenicu koja je nama svima ostala urezana od srca i često sa njom počinjemo neka svoja izlaganja. Moramo graditi mostove, a ne zidove. Jedino tako možemo izgraditi bolju budućnost. Zahvaljujući TKD-u koji dana u dan širi i promovira mir na ovim prostorima, ja sam shvatila da ste vi ljudi koji teže samo bolje budućnost. Pa zašto bi onda jedni drugi smatrali neprijateljima? Mi imamo jednaki cilj. Niko nikoga od nas nije uvrijedio niti ranio bilo kakvu materijalnu štetu. Ne smijemo dopustiti da mržnja zavlada nama. Ne smijemo dopustiti da ljudi šire mržnju na nama i da ta mržnja utječe na naše odnose. Moramo nešto učiniti kako bi u potpunosti izbacili riječi neprijatelji iz našeg jezika. Ja prvenstveno želim da kad napuštam ovaj svijet, želim znati da napuštam. Ne želim da me uvjeri da su prijatelji i drugog entiteta moji neprijatelji. I želim znati da kad jednom zauvijek zatvorim oči, da napuštam državu Bosnu i Hercegovinu kao državu ponosa i mira, a ne kao državu sa dva entiteta. Hvala. Dobar dan svima, ja sam Esan Tjedaljić i danas ću govoriti na temu. Ja želim dozvoliti da vas uvjeri da su moji prijatelji iz drugog entiteta moji neprijatelji. Citiram. Jedini način da imaš prijatelja je da budeš prijatelj. Kraj citata. Ovo je izjavio Ralph Waldo Emerson, poznati američki filozof iz 19. stoljeća. Ljudima je teško da prevaziđu čuđenost. Zbog toga se prijateljuju sa onima koji su slični njima. Često nas u našoj okolini, naši vršnjaci ili osobe koje su starije od nas, to su osobe koje su zaslijepljene mržnjom i dakle, nacionalnom mržnjom i fanatizmom, pokušavaju uvjeriti da su osobe iz drugog entiteta zapravo naši najveći neprijatelji. Ne slažem se sa njima. Prijateljstvo prijatelja ne smijemo birati na osnovu njegovog imena. Prijatelja ne smijemo birati na osnovu njegove boje kože.
prijatelja ne smijemo birati na osnovu njegove versije pripadnosti ili etničke pripadnosti. Prijatelja moramo birati na osnovu njegovih, dakle, moramo ga birati na osnovu, dakle, njegove kulture, osnovu kulture izražavanja. Mnogi smatraju da mi ne možemo biti prijatelji. Ja smatram da zapravo bolje imati prijatelja iz drugog identiteta, jer se time uništavamo, dakle, prevazilazimo predrasude koje smo imali prema drugima. Zatim, širimo toleranciju prijateljstva, a nakon toga, što je najvažnije, ukidamo, dakle, mržnju jednih prema drugima i širimo ljubav među nama. Želim da zajedno se borimo protiv svih onih koji šire mržnju među nama i koji nas uvjeravaju da nije moguće prijateljstvo između osoba različite nacionalnosti. Mi smo zaista dokazali da to nije tako. U ovih posljednjih nekoliko dana dokazali smo da se osobe različite nacionalnosti mogu sprijateljiti, da se osobe različite nacionalnosti, ako se ujedine, mogu ostvariti veliki uspjeh. I zaista, svi smo uspjeli. Zatim, želim se zajedno borimo da imamo bolju BiH, našu jednu jedinu domovinu. I zato danas, sa ovog mjesta, želim da kažem da svi oni koji šire mržnju među nama nisu i nikada neće uspjeti. Želim da kažem da zajedno se moramo boriti protiv svi oni koji dakle šire mržnju među nama. Zatim, želim da kažem da ne želim da pravimo zid neprijateljstva među nama. Zapravo, želim da se svi obraćamo jezikom kako bi želim da se obraćamo jezikom kako bi želim da se vi meni obraćate. Da bi imali prijateljstvo, moramo imati prelu komunikaciju. Nažalost, zadržava svijet u kojem mi živimo. Sve više govorimo sa visine, obraćamo se jednim ljudima sa visine, ladno, bez emocija i najvažnije, bez poštovanja jednog prema drugima. A bez poštovanja nema prijateljstva i ljubavi. I zato ne želim dozvoliti da nas vede su prijatelji iz drugog tijeta, zapravo moji neprijatelji. Ne želim da u nas uvedu zrno mržnje koje kakopija živi da bi uništilo ono što je dugo i drugačije od nas. I ne želim da kažem da ste drugačiji od mene zato što druge vere ili etničke skupine. Zapravo, svi u me vere volimo, praštamo i ne činimo zlo. Hvala. Dobar dan svima, ja sam Inja Milinović i govorit ću na temu da želim dozvoliti da nas uvjeri da su moji prijatelji iz drugog identiteta moji neprijatelji. Prije svega, moto naše kampa je svi drugačiji, a svi isti. Ja se vodim tim motom. Prošlo je već više od 20 godina od prijašnjeg rata, a mi dalje ne znamo i ne razumijemo naše sunarodnjake iz drugog identiteta. Koliko vode treba još da prođe po ispod mosta, koliko ljudi treba još da strada, da bi mi shvatili da smo u suštini svi isti. Probudimo se, 21. vijek je, šta čekamo? Trebamo stvoriti bolje sutra, a kako? Zar ne vidite te razlike, one nas samo mogu zbližiti, a čega se mi to samo bojimo? Zar ne gledamo svi isto sunce? Zar ne hodamo svi po istoj zemlji? Zar nam krv nije iste boje? Zar ne volimo svi na isti način? Zar ne želimo svi jednu stvar, da proživimo što bolje na ovom svijetu? Zašto nas onda toliko dijeli? Zašto? Zašto oni žele da ruše naše mostove koje mi gradimo? Ovaj kamp je upravo prvi korak ka našem pomirenju. Oni svi žele da dokažu da mi to ne možemo, da mi nismo spremni. Ja kažem da jesmo. Ja kažem da upravo mi mladi smo spremni za to. Zašto svi žele da mi ne razumijemo? Zašto? Zar vi želite da živite u neznanju? Zar živite sa predrasudama i strahovima? Čega se bojimo? Da li se mi bojimo možda druge vjere, druge nacionalnosti, drugih običaja, drugih vrijednosti? Ja tu samo vidim priliku za učenje. Ja ne želim dozvoliti nekome da mi kaže da ne mogu biti prijatelj s nekim samo zbog njegove vjere. Jer ko mi to smije reći? Ko to daje pravo
da vrednuje osobe po vjeri, po naciji, po polu. Ljudi se dijele na dobre i loše, a ne na ništa drugo. Knjiga, nikada ne trebamo suditi knjizi po koricama. Zašto? Jer tada nikada ne bi mogli pročitati ni jednu knjigu. Zamislite šta bi tada bilo. Svoj govor želim da završim sa citatom Martina Luthera Kinga. Tama ne može prognati tamu, samo svjetlost to može učiniti. Ljubav, mržnja ne može prognati mržnju, samo ljubav to može učiniti. Dobar dan, ja sam Željana Samačić i danas ću da govorim na temu, ne želim dozvoliti da me uvjeri da moji prijatelji iz ovog entiteta, a posebno moji neprijatelji. Sada ću da citiram Milana Kunderu koji kaže: prijateljstvo ne poznaje naciju, vjeru, niti kakvu ideologiju. Ono ruši sve. Mediji, narod, političari, sve su sebi uzeli za pravu stvari da nas, tako reći, obori, da nam mažu oči nečime i da se pravi da sve to dobro. I mi, šta mi radimo? Mi samo šutimo, ništa ne govorimo. Samo mali postotak nas se bori i ustaje protiv političara, medija, njihovih riječi i onoga što oni kažu. Zašto svi ne bismo ustali? Zašto svi u ovoj prostoriji ne bismo ustali i rekli: mi smo prijatelji? U posljednja 4 dana uspjeli smo dokazati da ni mediji, ni narod, političari, predrasude, ništa na drugih, ništa ne znači. Postali smo prijatelji samo tako što smo pružili ruku, upoznali se, nije bilo bitno ime, vjera, odakle dolazimo, ništa nije bilo bitno. Znači, mi smo oborili sve predrasude, dokazali smo da možemo da budemo jedno i svi trebamo to da uradimo. Evo, upoznala sam stvarno sve vas i jedva čekam da posjetim nekog u drugom gradu. Protekla 4 dana i danas dokazujemo samim tim što sjedimo ovdje da iz Republike Srpske, Federacije BiH i Distrikta Brčko možemo da budemo jedno. Da se ujedinimo i budemo jedna država, jedno. Slava od Senika da nije potpuna ukoliko svi dijelovi nisu na svom mjestu. Mi smo pojedinačno sami dijelovi te slagalice. Zašto se ne bismo složili i postali potpuni i dokazali da nam niko ne može ništa? Moj prijatelj je rekao na otvaranju debatnog kampa da prijateljstvo ne treba da ima predrasude, niti da ih stvara. Znači, svi smo mi rođeni bez predrasuda. Stvaramo ih kako? Znači, neko će nam reći nešto, čućemo i potom ćemo zaključiti, sad steći ćemo tu predrasudu. Ali nešto što steknemo, isto tako možemo da izgubimo. Znači, na nama je da izgubimo te predrasude, da postanemo jedno i jednostavno da iz ovog kampa izađemo, držeći se za ruke, da ostavimo neku dragu uspomenu i ja jedva čekam sljedeći kamp. Ćemo se da opet da budemo zajedno i možda da potpuno ovaj program. Hvala. Ja sam Emilija Pavićević i ne želim dopustiti da me uvjere da su moji prijatelji iz drugog entiteta moji neprijatelji. Ja zaista volim život, volim ljude, volim ljubav. Ono što tražim jest malo mira, prijatelj i suživot. Iskreno mislim da ne tražim mnogo, no nekada to malo ne možemo dobiti. Ne možemo dobiti jer imamo one koji nas pokušavaju zatvoriti u začarani krug. A to je krug neprijateljstva. Taj krug postaje krug u kojem mi ostajemo zauvijek, jer nam ti ljudi ne daju da iziđemo iz njega. To su ljudi puni mržnje, ljudi puni zla, ljudi puni pakosti kojima je jedini cilj u životu da pokušaju napakostiti drugom čovjeku. Ja sam na ovom debatnom kampu upoznala mnogo više ljudi nego što sam upoznala do sada u životu. Upoznala sam mnogo ljudi koji su zaista postali moji prijatelji. Ono što ja želim jest sljedeće. Mili moj suputniče, ja želim da sada i nakon 20-30 godina ti se sjetiš mene, da se sjetiš ovog našeg debatnog kampa, da se sjetiš onog našeg fotografiranja ispred hotela Sunce,
da se sjetiš našeg pogrešnog kucanja na vrata soba u ovom hotelu, da se sjetiš pripremanja naših argumentacijskih linija. Ja želim da ti i tada budeš moj prijatelj. Zašto ja to želim? Ja to želim jer želim dokazati da me nitko, ali baš nitko, na ovom svijetu ne može uvjeriti da je netko iz drugog entiteta moj neprijatelj. Jer ja volim drugaricu Branku iz drugog entiteta koja se voli tako predstavljati. Volim je jer ona ima osjećaj za druge ljude. Ja volim Haruna, na čije eseje nikada ne mogu ostati ravnodušna. Na eseje i govore koji uvijek kod mene izazovu suze u očima. Volim Melihu kojoj uvijek, to jest Alaj, sve po njenoj volji. Volim Danielu koja uvijek ima neku pedagošku strategiju za sve. Volim Ahmeda koji zna sva prava i spašava me u debati. Volim Demonda koji uvijek ima neku opasku koja nas često iritira, ali bez te opaske ne bismo mogli opstati. Ja volim sve vas ovdje. Volim Nasihu i Ulfetu, jer one uvijek imaju to neko razumijevanje. Volim Branku koja nikada nije izgubila taj nepokolebljivi hercegovački duh. Moram to reći, nije regionalno, ali evo. Volim vas, dragi moji debatanti, jer vi učite nas. Učite mene da ste svi vi moji prijatelji. Ja znam da se mi razlikujemo. Ja recimo volim Antuna Branka Šimića. On voli Hamzu Humu, a ona voli Jovu Jovanovića Zmaja. Ja volim Salme. Ona voli Pojanje, a on voli Ilahije i Kaside. To jesu različnosti. Ali mi svi isto osjećamo. Mi smo svi na ovom svijetu jednaki i ovaj put neću završiti ni nekom sentencom, ni citatom po kojem sam već postala poznata. Završit ću jednom životnom istinom, svojom životnom istinom. Ti si moj prijatelj i uvijek ćeš biti. Evo, dragi prijatelju, ja neću ovako ni u stihu, ni u prozi. Ja bih samo ovu prigodu u finale uvijek najteže jer si najizmoreniji. Ja bih samo na kraju ovog našeg kampa uputio par riječi i možda na taj način rekapitulirao sve ove dane, sve ove govore koje smo čuli. Drugoga voljeti, drugoga razumjeti je teško. Teško je zato što uvijek polazimo, ponovno ponavljam, iz one svoje vlastite perspektive. Ali hajde jednom pokušaj drugoga razumjeti onako kako on zaista mu jest. Pokušaj zrcaliti tog drugog u sebi. Ovdje već četiri dana razgovaram o tome da drugoga treba razumjeti, drugoga treba poštivati. Svoj identitet cijeniti. Ali ja ću na kraju držati samo dvije ideje. A što ako je identitet samo mentalni koncept? Ili evo ti druga? A što ako je identitet samo odraz kulture kojoj pripadaš? Što ako tvoj identitet predstavlja samo jedan element u cilju funkcioniranja kulture kojoj pripadaš? Zapravo da se biješ u dvije stvari koje su zamišljene. Jedna je istina. U svom identitetu trebaš ostati, ali identitet drugoga u bitnome cijeniti. I s druge strane, to znači imati dva pogrešna puta. I takve ljude srećem svaki dan. I jedan i drugi su krivi. Ovaj prvi prenaglašava svoj identitet. Nijedan. A ovaj drugi se stidi svog identiteta. Nijedan ni drugi put nisu ispravni. I samo možeš naći svoj put, to je neki srednji. Biti uvijek u svome identitetu u različitosti s drugim. I to je ona već floskula postala jedinstvo u različitosti. Prema tome, drugoga cijeniti nećeš nikada ako ne cijeniš samoga sebe. Voljeti sebe znači voljeti drugoga. Mrziti drugoga u bitnome znači mrziti sebe. Imate niz studija koji na to ukazuju. Ne možeš drugoga ljubiti ako ne ljubiš sam. Ne možeš drugoga poštivati ako ne poštivaš samoga sebe. A znate li koliko djece ima koji su izgubili samopouzdanje, izgubili osjećaj o svom identitetu i iz tog razloga druge ne poštivaju jer imaju problem s drugim. Pa i vi sami to često kažete kad vidite ljude koji zapravo mrze, koji stvaraju nelagodu da se frustriraju. E ta unutarnja frustracija stvara frustraciju prema drugima. Zato ti još jednom, dragi mladi prijatelji, pozdravljam i
ljubav prema drugome i ljubav prema sebi. I vidite tu ljepotu ljudi koji vole druge kako su i oni sami. Unutar svoje duše sretni i zadovoljni. Prema tome i sreća tvoja vlastita i put zajedništva. Iz tog razloga smatram da mrziti drugoga nemaš potrebu, a da ovaj naš zapravo debatni kamp pokazao. Meni jedino ovdje uvijek mi je žao što vas mlade ljude moram slušati. Da u svojim godinama pričate o ratu, o ljubavi prema drugome, što vi s 15 godina imate temu kako voljeti ljubav. Hvala. Želim da me uvjeri da su moji prijatelji iz drugog entiteta moji neprijatelji. Kako je lako uvjeriti čovjeka u neku glupost ili neku podlost? Vrlo lako. Ja sam sinoć sa profesorima podijelio jednu užasnu priču, a vidjet ćemo kako je lako tu priču dovesti iz naš kontekst. Naime, u predislamskom periodu u Arabiji običaj bio sahranjivanje male ženske djece. Na rođendan babo je obukao djevojčici najljepše odijelo i izveo je. Rekao da je vodi kod tetke, međutim izveo je u pustinju. Kada je skopao rupu i počeo djevojčicu bacivati u rupicu, puhnuo je jak vjetar i isprljao je odijelo babi. Djevojčica je svojim ručicama čistila babi pantalone, govorila je babo, tvoje pantalone su prljave, ne znajući šta se dešava. Međutim, njegovo srce je ostalo i dalje gru. Njegovo srce je ostalo i dalje tvrdo i ta djevojčica je završila vječno podzemno. Te dječje oči više nikada nisu progledali. Danas Evropa kaže, neka se ta djeca duše u okeanu. Jer možda mi nećemo imati dovoljno hljeba. Kao što moj kolega John Tan kaže, mi ovdje pišemo govore i oseju kako jedni druge da volimo. Kako jedni druge sutra kad dođemo kući ne ubijemo. U 21. vijeku. Nasuprot, još jedan primjer tome jeste stara priča koju možemo naći na internetu kad pogledamo slonove u cirkusima. Slonovi su zavezani mali, njihove ogromne noge su svezane malim kanafama. I zadivljuje nas to kako slonovi ne smiju i ne mogu da pobjegnu od tih kanafa. Međutim, pravi treneri će vam reći, dok su slonovi bili mali, oni su bili vezani tim kanafama. I šta ih sprečava danas da pobjegnu? Samo činjenica da ih je neko naučio da ne mogu pobjeći. Neko je nas naučio da je fantazija, da je nemoguće otići u Banja Luku, Mostar ili Sarajevo i popiti kafu. Nešto što je, što se podrazumijeva, što je banalno i što je normalno. Međutim, neko nas je naučio. Sigurno sam kad bi ja postavio pitanje da glasamo, ne bi baš svi bili od jednom ruku i kazali da je to normalno. Iako ćemo svojim govorima to nahiti da je normalno. Međutim, radit ćemo se sad u stvarnost kada dođemo u kući. I međutim, želim naglasiti da zaista mora narodna poslovica kaže, ako okusi slatke plodove s jedne voćke, onda se sjeti onoga koje je posadio. Ja mogu ovako lijepo pričati, čudit se ovim ljudima koji još pričaju s životu kao nemoguće. Mi se zahvaljujući upravo CKD-u koji nas je uputio jedni na druge. Vi ćete zaboraviti na ove moje riječi. Vi ćete zaboraviti na sve ono što smo mi radili ovdje. Ali mi nećemo zaboraviti one emocije koje smo jedne na druge prenijeli. Možda ako se više nikada ne sretnemo. Na kraju, završio bi riječima Marcela Prusta, prava putovanja, prava istinska putovanja. Nisu ona putovanja kad se gledaju velike zemlje, veliki krajolici, različiti krajolici. Nego prava putovanja su ona putovanja kada gledamo jedne druge drugačijim očima. Hvala vam. Prijateljstvo je najveće bogatstvo ljudsko. Sve ono što imamo kada se rodimo nije naše. To smo na svemiru, to smo sobom, na svijet donijeli. Jedina potvrda naše ljudske vrijednosti jeste upravo odnos sa ljudima oko nas, kvalitet prijateljstva. Kada pročitaju ovu našu temu o prijateljstvu i neprijateljstvu s one strane grane, neki će reći, ma da, nema tome mjesta, mi se volimo, ovo je demokratsko društvo, 21. vijek, Bosna i Hercegovina je moderna država, 3 konstitutivna naroda, nacionalne manjine, svi živimo idealno. Dragi moji prijatelji, lažemo se licemjerno, bezobrazno već 20 godina.
Lažemo se ovako kad se negdje skupimo, pogotovo po tim nekakvim inostrano kreiranim sastancima gdje smo svi divni, krasni za nekoliko sertifikata, par stotina evra itd. Onda svako ode u svoju kafanu pa pljuje po onome koji je s njim, sjedio s njim, možda i u sobi spavao i tako redom, godinu za godinom. Ako mi pitate kakvi su moji stavovi o tome, ja istinski vjerujem da evo danas mogu istinito reći da moji prijatelji jesu dobri ljudi s kojima se slažem. U entitetu jednom drugom u Brčkom distriktu. Moji prijatelji su svi oni ljudi sa kojima provodim vrijeme. A evo već treći put za redom, mi, nije ovo tolerancija, nije ovo suživot. Ljudi, vi živite jedni sa drugima 24 sata. Perete zube dok vas neko iz drugog entiteta posmatra. To nije stvar koju ni kući radimo u društvu s nekim. Mi ovdje živimo život. A neko kaže, pa kažu oni imama kao i meni, ma nema od toga tvog prijateljstva ništa. Ne do Bog da do čega dođe i prvi će ti taj tvoj demon nož u leđa zapusti. Ja vjerujem da neće. Ja vjerujem da se više noževi u leđa neće zabadati. Ni meni, ni njemu. Ne zato što je to strašno, naravno, strašno jeste. Ali zato što ćemo početi da razmišljamo o tome da tim zaboravim nožem u leđa, nismo zaboli nož u leđa svom neprijatelju, nego svom djetetu. To ne smijemo dozvoliti. Ja se iskreno nadam, neće doći do pomirenja sutra. Neće ni u četvrtak kad počne škola, neće ni u ponedjeljak kad u drugom entitetu počne škola. Do pomirenja će doći lagano i polako, ali mislim da ćete vi, upravo vi koji ovdje predavnom stojite, sjedite, pardon, biti ti koji će pomirenje donijeti, koji će shvatiti da je mnogo ljepše otići u svoju zemlju i lijepo se osjećati govoreći jezik koji svi razumijemo, nego neprestano putovati negdje drugo i zavaravati se nekim dalekim prijateljima koji ne postoje i koji nikada neće biti tu. Molim vas, evo s ovog mjesta, da nikada ne zaboravite plažu u ovom neumu, da ne zaboravite Aleksandrove pouke koje se dobijaju u toku dugih davnih noći pored ovo malo Bosanskog mora, da ne zaboravite svoje prijatelje. Kada dođete u situaciju da vam neko jednog dana kaže, znaš, oni tamo, oni nama misle zlo, oni su naši vjekovni neprijatelji. Sjetite se Armina, Bojana, Ivana. Sjetite se ljudi koji su bili sa vama, nemojte nikada dozvoliti da neko kaže da vam je neko a priori neprijatelj. Hvala. Moje ime je Armina Artuković i danas vam želim reći da ja ne želim, neću i ne smijem dozvoliti da mene uvjere da su prijatelji iz drugog entiteta moji neprijatelji. Ovaj govor govorit ću vama, ali nadam se da će ga čuti i mnogi drugi. Ovaj govor govorit ću vama jer sam naučila ono što me boli dijeliti sa svojim prijateljima. Naučila sam kad god mi je teško da se obratim svom prijatelju. A uvijek sam nailazila na podršku. I kada mi je teško biram svog prijatelja, ali nikada ne biram po imenu. Nikada. Moj najbolji prijatelj zove se Filip. Najbolji prijatelj. I on dolazi iz Republike Srpske. Moj najbolji prijatelj. On je bio moje rame za plakanje kad mi najteže bilo. Najteže. On je bio uz mene. On je bio dio mene. On je bio ono što mi je popravilo dan. Svaki dan. Dragi prijatelji, da li ste vi svjesni kada govore o neprijateljstvu da se obraćaju zapravo nama? Da li ste vi svjesni da kada govore o mržnji, da zapravo govori o nama svima? Mi se mrzimo. Otkud im pravo da to govori? Otkud njima pravo da kažu da Armina mrzi Marka ili da Marko mrzi Armin? Otkud im to pravo? Dragi prijatelji, oni nas uče ovdje da mi volimo. Ali pravi test će biti onoga trenutka kada izađemo iz ovih vrata. Vrata se otvaraju sama, ali vrata, ta vrata
kada budemo izlazili s ovog kampa i s ovog hotela, ta vrata će najteže biti otvoriti. Jer tek onda počne pravi svijet. Onda počne ono, da li smo mi ljudi? Tek onda ćemo to da vidimo. Onda počne ono polaganje ispita. Što su nas ovi ljudi naučili, da li ćemo mi biti čovjek i primijeniti to? Da li će to samo biti maska pred ovim ljudima ovdje, da bi se popunio taj šablon iz knjiga? Da li ste vi svjesni da kada nas nauči ovdje nečemu, da trebamo izaći i to isto primijeniti? Da li ste svjesni? Da li ste svjesni da ako samo budemo iz ove govornice govorili o prijateljstvu, o nečemu općenitom, da nećemo postići ništa? Ako ja izađem i iz tog trenutka zakunem se sama sebi da neću voljeti ni Marka, ni Jovan, ni Selmu, bilo koga, ja nisam čovjek. Ja sam jedna obična nula. Ja sam nula ako sve budu samo riječi. Ako ne budu djela. Ja sam nula, lice mi je jedno veliko ništa na ovome svijetu. A tako mislim da je svaki čovjek. Jer mi ovdje nismo da stojimo da pričamo o ljubavi, nego da volimo jedni druge kada izađemo odavde. Hvala. Dobar dan, moje ime je Inana Subošić. Danas ću vam govoriti na temu Ne želim da nas uvjeri. Želim da pusti nas uvjeri da su moji prijatelji iz druge entiteta, moji neprijatelji. Dame i gospodo, što je to zapravo neprijatelj? Da li je to osoba koja je tu uvijek spremna za nas? Da li je to osoba koja pruža ruku pomirenja? Da li su to osobe s kojima mi već 5 dana dijelimo obrok, dijelimo sobu, dijelimo teme, dijelimo islu? To su riječi koje nas naši neprijatelji pravi truju već nekoliko godina. To o nama govori. Ja vam kažem da to nisu naši neprijatelji. Naš pravi neprijatelj je ona osoba koja kaže, koja osporava činjenicu da smo mi nešto ovdje uspjeli. Osporava činjenicu da smo mi prenijeli ono znanje sa prošlog ljetnog debatnog kampa, da smo prenijeli znanje sa zimskog debatnog kampa na Jaborini. Da prenosimo to znanje svaki put kada se sretnemo, ali ne samo povodom CKD organizacije, nego i van toga. Ja sam iz ovoga kampa, ne samo iz ovoga kampa, nego iz svakog drugog susreta ponijela prijatelje u srcu. Prijatelje za koje sam uvijek tu. Bili oni Leila, bili oni Marko, Ivan, Bojan i ostalo. To su moji pravi prijatelji. Borne rekao, ukoliko imamo neprijatelja, to znači da imamo zastoj. Dragi moji prijatelji, dragi moji profesori, vi vrlo dobro znate da mi imamo zastoj, da mi imamo vrijednost. Naša zastoj leže u tome što smo mi neiscrpno radili već 5 dana, ne samo ovih 5 dana ponavljam, već nekoliko godina, da mi dokažemo da to što nama uporno pokušavaju saditi, da smo mi neprijatelji, da je to potpuna laž, da mi smo iznad toga. Osvrnite se malo oko sebe. Da li postoje 2 potpuno iste osobe u ovoj prostoriji? Da li vi znate 2 potpuno iste osobe? Naravno da ne znate. Ali, dragi kolege, dragi profesori, to nije naša mana, to nije naš nedostatak. To je nešto što ovaj svijet čini puno boljim mjestom. Ta lijepa raznolikost koja nam pomaže da se mi širimo u svim pravcima. Želim da kažem jedan citat od Udravnosti na koji glasim. Prijateljstvo je jedina nit koja povezuje ovaj svijet. Šta će biti ukoliko mi tu nit prekinemo? Ukoliko se mi obrušimo na priče koje nam govore već nekoliko godina? Ukoliko mi smatramo da treba da živimo kao naši preci? Ukoliko mi smatramo da treba da se vodimo historijom starim greškama? Ukoliko mi ne napredujemo, svijet neće napredovati. Stajaćemo u mjestu i ponovo ćemo ratovati. Ponovo nećemo dobiti ništa od toga. I ponovo će neko drugi stajati na mojoj poziciji i ponovo će pričati ovo isto. Nama ne treba taj krug. Nama treba napredak. Mi treba da od ovoga dana nastavimo da širimo mir kao što smo to sada radili. Hvala. Dobar dan svima. Danas ću držati govor na tezu. Ne želim dozvoliti da nas uvjere da su moji prijatelji iz drugog entiteta moji neprijatelji. Ime mi je Bojan Branzada i odmah na početku da kažem da ću zauzeti stav negacije. To jeste, želim dozvoliti da nas uvjere da su moji prijatelji iz drugog entiteta moji neprijatelji. Zašto? Iz više razloga. Prvi razlog je, do povećanja nasilja, do samog početka svih ratova, ključni razlog bilo je nerazumijevanje. Nerazumijevanje drugoga. Oni koji smatraju da u drugom entitetu postoje neprijatelji, imaju svoje mišljenje.
Oni svoje mišljenje iskazuju na pogrešan način, kroz nasilje. Mi njima treba da pomognemo i kao pravi debatanti da im dozvolimo da oni svoje mišljenje kažu. Zato ja smatram i želim da ih dozvolim da mi uvijek, da pokušamo i da oni dokažu i na pravi način i pravim argumentima dokažu da se u drugom entitetu nalaze moji neprijatelji. Ja vjerujem u svoje debatantske sposobnosti i vjerujem da ću uspješno da odbranim tezu da se u drugom entitetu ne nalaze moji neprijatelji. Ta debata će biti ključ i uzor svima nama da trebamo saslušati mišljenje drugoga, da trebamo saslušati mišljenje drugačijega. Zato smatram da na pravi način i kroz debatu i kroz kulturu dijaloga jedino možemo doći do toga da ne gledamo one, kako drugi kažu, preko torova i da se sami ne stavljamo torove kao određene životinje, nego da dopustimo jedni drugima da sarađujemo, da držimo govore, da držimo debate i da na pravi način razumijemo mišljenje drugoga. Smatram da je naša država u krizi, da je u našoj državi situacija teška. Mnogi nemaju šta da jedu. Pa zato, ako bismo se malo osvrnuli oko sebe i pokoji put na poziv kolege iz drugog entiteta, otišli na Bajram, katolički Božić, pravoslavni Božić, imali bi šta da jedemo 5, 6, 7, 8 dana, pa nije li to za početak uspjeh? 7 dana za džaba jelo, a još dobijete koji benefit nekog dobrog prijatelja. Pa zar za samo vas to nešto ne znači? Pun stomak, pa možda će i doći, zapjevati se nešto, neće biti neprijateljstva. Smatram da svi trebamo gledati na ovakav način, prvenstveno početi sami od sebe. Sami iz svog srca izbaciti neprijatelja, pa ćemo ga izbaciti iz glave, pa ćemo uspjeti da odbranimo pred svakim, pa i pred velikom grupom ljudi, pa i pred svim našim, da kažemo, prijateljima iste nacije, da se tamo negdje u tom drugom toru, u tom drugom čoporu ne nalaze naši neprijatelji, već da su oni zapravo isti kao mi, da se hrani istom hranom, da pričaju istim jezikom, da su ljudi zapravo od krvi i od mesa, pa ćemo im prići, pa ćemo s njima razgovarati, pa ćemo s njima pojesti, pa ćemo s njima popiti. To će biti ona prava stvar. A prava stvar je da prijatelje biramo mi, a neprijatelji se biraju sami. Hvala. Pozdravljam sve prisutne, kao što ste čuli, moje ime je Lila Hadrović i danas ću držati govor na temu i želim dozvoliti da me uvjere da su moji prijatelji drugi entiteta, moji neprijatelji. Bosna i Hercegovina je jedna država sa dva entiteta, Bistričko Brčko, sa tri konstitutivna naroda. Sad vi to kad nekom kažete zvuči vrlo komplikovano. A meni u glavi zvuči samo to da, tri i granice. Šta su to granice? Kako Marčalo kaže, granice nisu ništa drugo do linije u Atlasu. Ali jesu stvarno onda kad idu od srca po srcu. A izgleda da su ove naše stvarne. Ove naše granice dijeli nas na ljudi iz ovog i onog entiteta. Na ove i one. Ali ja to ne želim. Ja ne želim da nas dijeli na ove i one. Jer mi nismo ovi i oni, mi smo ljudi. Imamo svoje ime, imamo glas da se pobunimo. Ne želim više da mi drugi ljudi odlučuju gdje i s kim ću da izlazim. Ne želim da mi drugi ljudi govore da li je nešto dobro ili loše za mene zato što je to neko prije mene radio. Želim da živim svoj život. Da živim onako kako ja želim i s kime ja želim. Da se vratimo malo u prošlost i na taj rat na koji se svi vraćamo iznova bez mogućnosti da idemo naprijed. I samo želim da se zapitate svi vi zajedno sa mnom, jer ja se zaista često to zapitam. Da li su se naši djedovi, naši očevi borili za ovo što imamo danas? Za situaciju kako imamo danas? Da su oni danas tu? Da li mislite da bi nam zaista rekli, pa te šta, mrzite se vi djecu? Nemo slučajno da se družite s neke druge nacije, druge etničke skupine. Ne bi rekli. Zato što nijedan dobar čovjek ne poručuje mržnju. Nijedan dobar čovjek ne može poručiti nekome da stvara neprijatelje, da živi među neprijateljima. Jer koji svaki čovjek, mi ne možemo živjeti sami. Moramo imati ljude na koje se možemo osloniti u dobru i u slu. I ja zato svima vama poručujem, baš kao što smo onda pjevali tekst Đorđa Balaševića koji kaže, ne spominjem prošlost i bitke daleke, rođen sam poslije njih, da idemo naprijed. Ja ne želim više da idem nazad, da gledam nazad šta je bilo prije mene, ko je šta uradio prije mene. Da okrivljujem nekoga ko živi u ovom vremenu kojem ja živim za nešto što je uradio neko prije njega. Ne želim da generalno svim stvari, ja želim naprijed, želim bolju budućnost za mene, za tebe, za sve nas zajedno. I zato birajte svoje prijatelje pažnje. Birajte ih po kriteriju da li su dobri ili loši ljudi. I birajte ih sami. Zato što niko nema pravo i moć da bira vaše prijatelje. Tu čast imate samo vi. I zato iskoristite. Birajte svoje prijatelje bez obzira na ove granice koje smo spomenuli. Iako to nisu nikakve granice.
granice su zapravo samo u našoj glavi, u načinu na koji razmišljamo. Zato ne dozvolite da prihvatamo stvari onako kako su nam servirane. Nego razmislite svojom glavom i odlučite o svom životu sami. Uzmite konce svog života u svoje ruke.